Košarkašice G Starsa u Gračanici su ugostile ekipu Jumper Zenica. Iako iz utakmice u utakmicu igraju sve bolje, ekipa G Starsa u ovoj utakmici je potpuno podbacila. Igrale su neorganizovano, uplašeno i zbunjeno, što su gošće iskoristile i zabilježile ubjedljivu pobjedu. Gračanica loše otvara utakmicu i u prve dvije četvrtine gošće dominiraju. Na odmor se odlazi sa rezultatom 17:33. U trećoj četvrtini G-Stars igra nešto bolje i pobjeđuje sa 17:16, tako da se u četvrtu četvrtinu ulazi sa rezultatom 34:49. U četvrtoj četvrtini gošće ponovno igraju puno bolje i na polovini četvrtine imaju prednost od +24. Do kraja G-Stars uspijeva smanjiti prednost gošći na +18. Gošće u ovoj utakmici pobjeđuju sa 46:64. Mladoj ekipi G-Starsa u građenju ekipe trebaju i ovakva iskustva kako bi što je moguće prije ova nesporno vrlo perspektivna ekipa počela pokazivati da može puno više.